I rušenje stare kuće u slučaju obitelji Jelušić riješeno je u duhu zelene gradnje. Premda sortiranje materijala prije odvožnje na deponij košta više nego da su cijelu kuću u 2-3 zamaha bagera sravnali sa zemljom, Jelušići su inzistirali na maksimalnoj iskoristivosti materijala stare kuće. Tako se odvajalo drvo, metal i stara cigla. Dio materijala dali su dobrotvorne svrhe, dio će kasnije poslužiti za izgradnju nove kuće, a ostalo su adekvatno deponirali. Nakon što je kompletan sadržaj stare kuće uklonjen s gradilišta, novi dom obitelji Jelušić počeo je dobivati prve obrise. Nakon što se sruši kuća, u principu će se trebati pozvati geodet, jer on je taj koji iskoučuje buduću građevinu po našem projektu. I on točno definira položaj vanjskih nekakvih karakterističnih točaka po kojem onda izvođač počinje raditi, u ovom slučaju podrobno. Od prvog zamaha lopatom arhitekt, nadzorni inženjer i izvođač moraju biti u kontaktu i razmjenjivati iskustva i znanja struke kako bi se na vrijeme uočile eventualne greške i našlo adekvatno rješenje. U fazi gradnje podruma to je posebno važno, ističe Tomislav Rukavina, ovlašteni arhitekt magnituda projekta. Morate znati da se sad radi jedna betonska ljuska u podrumu koja će biti kompletno hidroizolirana i bilo kakva naknadna intervencija u toj ovojnici koja je dosta osjetljiva na proboje, loše izvođenje i tako, može uzrokovati nekako kasnije curenja u podrumu, što definitivno ne bi bilo dobro. Već smo ranije napomenuli da je za postizanje niskoenergetskog standarda kuće potrebno zadovoljiti nekoliko važnih elemenata kao što su orijentacija kuće, odabir veličine prozora kao i pažljiva ugradnja stolarije kako bi se smanjili toplinski mostovi, faktor razvedenosti kuće. Vrlo je važan izbor građevnog materijala, a arhitekt će investitoru dati svoj prijedlog tek nakon što definiraju kakvu kuću investitor želi. Pa što se tiče odabira materijala, ja njega uvijek nekako ostavljam za malo kasnije, upravo radi toga što je prvo nekako potrebno definirati sam projekt, sam raspored prostorija, izgled kuće, vidjeti koji su nekakvi rasponi i koji uopće materijali dolaze u obzir. Tek kad imamo načelno, ajmo reći, prvih skice kuće, onda možemo vidjeti šta od materijala dolazi u obzir. Kako smo u samom startu razgovarali o tome da će kuća biti niskoenergetska, štedljiva, tako je Ytong od početka bio jedan logičan izbor, koji smo onda kasnije kroz razvoj projekta još nekoliko puta preispitali. A što to čini Ytong optimalnim izborom i gotovo neizostavnim elementom u niskoenergetskoj gradnji, pitali smo Ranka Novaka, voditelja projekata u Ytongu. Njegova osnovna karakteristika u stvari je toplinska izolativnost. Dakle, to je razlog zbog kojeg je on i patentiran u Švedskoj. Dakle, ovdje imam Multipor, to je naš drugi proizvod o kojem mogu isto nešto reći, ali suština je ista. Puno pora, dakle kad ga pogledate on ima strašno puno zračnih pora. Dakle onaj aluminatni prah se ubacuje u smjesu materijala kao germa u tijesto. On zapravo diže bubri, diže taj materijal i ostavlja nakon završenog procesa zračne šupljine. Što tih šupljina ima više, materijal je lakši i bolja je njegova lambda, dakle koeficijent toplinske izolativnosti. Kasnija ispitivanja stručnjaka su pokazala da Ytong zaista jest idealan odabir. Se ovdje je dogodio projekt od nekih cirka 300 kvadrata, 400 sa terasama, podrum, prizemlje, kat, gdje je naš sustav Ytonga i Multipora prepoznat kao idealan materijal da se postigne ono što je investitor želio. Dakle, zidovi su debeli 30 cm, na njih će ići Multipor 20, dakle zid je 50 ukupno, bijeli, odnosno Ytong strop će biti krovna konstrukcija. S obzirom da je projekt u konstrukcijskom dijelu dosta zahtjevan, ima neke konzole, 2,5 metra na ulazu i tako dalje, onda smo se odlučili za međukatne armirano-betonske konstrukcije 16 ili ne znam, čak 18 cm debljine, jer je zahtjevna konstrukcija. Inače, kod manje zahtjevnih konstrukcija, dakle kad se radi o manjim rasporima, u pravilu koristimo Ytong strop kao međukatnu konstrukciju. I u gradnji je potrebno biti spreman na kompromise, na što investitora najčešće prisile financije. Troškovnik je sastavni dio glavnog projekta. On se može raditi i na idejnom projektu, ali onda neće biti potpun jer na idejnom projektu hrpa stvari nije definirano, pa onda neće moći biti nedefinirano u troškovniku. Tako da takve stvari rijetko radimo.
Najčešće napravimo nekakvu procjenu koliko bi kuća mogla koštati negdje u startu, jer naravno ljudi kad kreću u projektiranje još nemaju kuću, a htjeli bi znati koliko to košta, jer možda će neke stvari onda jednostavno neće raditi ili će smanjiti kuću ili će odustati od projekta. Odustajanja nema, a do idealnog doma po njihovoj mjeri u svakoj fazi gradnje Jelušići će se moći osloniti na stručnjake.